Dubrovačko-neretvanska županija, točnije njen stožer civilne zaštite, školski su odradili situaciju oko korona krize. Tako tvrdi zamjenik načelnika Nacionalnog stožera civilne zaštite Damir Trut. Mogu vam samo reći da je Nacionalni stožer donio 97 odluka u ovo vrijeme, znači to sve je trebalo netko provesti. Županijski stožer prezentirao je svoj rad u proteklim mjesecima, a danas su istaknuli jednu dobru vijest. Da od danas, dakle od 19. ožujka kada smo imali prvi pozitivni slučaj osobe pozitivne na COVID-19 u našoj županiji, da od danas više nemamo pozitivnih osoba u Dubrovačko-neretvanskoj županiji, odnosno da je naša županija korona free. Pred našim područjem i dalje su veliki izazovi, posebno zbog očekivanog dolaska stranih gostiju, istaknuli su iz stožera. Ono što je zadatak ekspertne skupine kriznog stožera Ministarstva zdravstva bio da se razviju određeni mehanizmi postupanja u svim slučajevima koje možemo promišljenjem dohvatiti sa tim stranim turistima. Dodajmo kako o točnim mjerama vezanima za turizam i ugostiteljstvo ministar Beroš nije htio konkretno govoriti, no tvrdi kako je sve to u pripremi te kako će sve mjere biti jako dobro promišljene.